Hvala se organizatoru, prijatelju Rubiju, restoran Hvala. Želim pozdraviti sve vas večera. Doktore, pozdravi ljudi, digamo ruke, dođi sad, svi! Kako je dobro? Ajde, neka bude stranci! Vidjeti te ovdje! Kako smo organizirali, idemo sad! Diga jutro su 5 sati ujutro da bi došao ovdje u Loran, ja sam slušao iz Korčune, oni su sa Brača, ja pozdravam sa Spliske rive, a znate kako ide ovako, stoji na kantonu kao balu. Večeras s nama Boži blagost.
mjesto. Zadnji ću me jednu pismo opio za Boga. O je, u ruke. Sad ću vam bajne Bože nedjelje. Da činem. O je, u ruke. Sad ću vam bajne Bože nedjelje. Let's do it.